će biti simbol Perinog dućana ljubavi. Ajde, brže, brže! Pero, stanite! Kupidova strelica. Ajme, naš samostanski Kupid. Nije vaš, to je moj buco. Pa vi ste njega uspjeli slomiti. Pogađa. Ko si ti uopće? Lovac. Zovu me Kazanova. Kazanova, jel? Kad je najmanje očekuješ. Mali Pariz, hotel ljubavi. Ne znaš koja je bolja. Dobar dan, dragi gosti. Danas je sve u pola cijene. Nikad takva ženska ne bi bila sam. Pa zato smo i došli vamo dok traje akcija. Ako imaš nešto pametno za reći, reci. Dar Mar. Od ponedjeljka do petka nakon serije Kud puklo da puklo. Na Novoj TV.